treningu, šta vas danas čeka? Pa evo napokon dolazi proljeće, tom se veselimo najviše. Da, lijepo je sunčano, malo prohladno ujutro, ali popodne je toplo. Jel znate šta vam je Bralić danas složio? Pa danas ujutro idemo na dubl malo, malo moramo početi vježba dubl, popodne ćemo na skifove. Tak, dobro ide, zadovoljno. Znači i za vas što je izvanredne rezultate na ergometru, pa onda ova daljinska. Da, pa. To ide, ne znam gdje je kraj, dečki. Cijela sezona nam je super krenula, do ergometra na 6, pa na 2, pa sad daljinsko, znači sve smo odradili ono, rekordno, tako da. Znači, očekuje nas jedna lijepa sezona, ja sam siguran. I prva važna regata? Croatia Open. I Bled, gdje se vjerojatno vidimo sa velikom navijačkom skupinom iz Hrvatske. U tom se baš veselimo. Ajde, pozdrav i sretno danas, uživajte. Hvala, pozdrav svima.